Idemo dalje sa fotkama. Ova je skupa. Ova je skupa. Rekla je moja sugrađanka, čuj, makni to, spremaj jer buš u Hagu završio. Ovo je prekrasna priča, moram priznat, ne znam da li sam se slučajno našao u njoj, nisam sigurno, bio sam u to vrijeme u smjeni dolje, ali priča je bila dobra nakon što je položen kamen temeljac za Maslenički most i nakon što je otpeljan predsjednik i sva kompletna svita prema, sad bi rekao, tamo gdje je tunel Bristovac. Znači, tamo je u biti bila bina, tamo su bila dva bagera i tamo je prezentirano, ali to je bilo politički naravno, ovo je prezentirano proboj tunela kroz Velebit. Di su Tulove grede još bile gore. I onda je bilo ono sletanje, dočekivanje, bijeli helikopter jedan, pa bijeli drugi. I kad je svita sve odradila, ovo je u Rajni, u hotelu Rajna. Priredio se naravno svečani ručak ili domjenak ili kako god hoćeš. I onda su bili zapovjednici pozvani da dođu tamo, da budu kao, ne bih rekao kulisa, ali da budemo tamo. I onda je predsjednik Tuđman rekao, okrenuo se prema nama, on je bio unutra, ovo je na terasi. I dan danas ova slika stoji u hotelu Rajna. I kad god prođem unuda, uvijek se navratim i pogledam. I rekao je da nema ovih momaka, mi danas ne bi bili ovdje i ne bi mogli raditi ovo što smo napravili. I ja kakav jesam lajav, rekao, gospodine predsjedniče, pa mogli bi se i... Rekao da ovjekovječimo tu slikicu, nego odnosno, taj vaš dolazak ovdje, kad ste vas već spomenuli. I diže se on i ministru ovom onom, ajmo na terasu. Tako je nastala ova slika. A najbolje je još bilo poslije toga. Dvije plate pršuta sira i ne znam koliko butelja vina je došlo na ovaj stol ovdje gdje smo mi bili vani. Počastio vas je predsjednik. Počastio vas je predsjednik. Da, vidimo uvijek vječno smrknuti Gojko Šušak. Je. Da. Je, ali... Ovako djeluje spontano, ovako Tuđman gleda Gotovinu, Gavra negdje u daljinu, Konobaricu. Da. Da. Fotografija za povijest. Je, moram priznat, ovo mi je, a kako je, velim, da to je jedan, ja ju ne bi ni dobio, jedan fotograf iz Zadra je bio tamo, fotoreporter. I ja sam tu fotografiju dobio kad sam se demobilizirao. Na kućnu adresu mi je došla crno-bijela ta fotografija. Ja gledam... Pa to sam ja sa Franjom. Jevo, rekao, kaj je ovo?